Jedan je váš pjesnik napisal: Felix qui semper vitae bene computat usum. To jest, sretan je onaj tko uvijek smišlja kako će dobro upotrijebiti život. Marulić. Odlučnu ulogu ima izbor pravih, a ne prividnih vrijednosti. Izbor prave istine, a nije poluistina ili možda lažnih istina. Ne vjerujte onima koji vam obećavaju lagana rješenja. Bez žrtve se ne može sagraditi ništa veliko.